Gospodin razgovara s mnoštvom koje mu je došlo, s ljudima koji su vidjeli ono čudo, koji su jeli ono kruha, nasjetili se, ribe, nasjetili se. Razgovara s njima ali razgovara sa mnom. Kaže ja sam kruh života. Tko dolazi k meni neće ogladnjati vidjeli smo. U 36. redku Isus kaže: no rekoh vam, vidjeli ste me, a opet ne vjerujete dosta teške riječi oni su gospodina vidjeli vidjeli su njegovu pojavnost ali ne vjeruju, ne vjeruju mu onome tko on zapravo jeste i ja gospodina poznajem vidim ga znam za isusa a mogu isto tako ne vjerovati ne vidjeti tko on zapravo jeste vjerovati znači vidjeti isusa ko on zapravo jeste, njegov identitet. Vidjeti da iza njega stoji otac i da u njemu je prisutan otac. Da je on objava Boga živoga. Vidjeli ste me, a opet ne vjerujete. Svi koji mi daje otac doći će k meni i onoga tko dođe k meni neću izbaciti. Vidimo, Jednu riječ zanimljivo da otac daje ljude Isusu. I da je otac onaj koji čini, da otac i u onima koji Isusu ne vjeruju, proizvodi i čini to da i oni dođu u Gospodinu, da dođu Isusom. Isus kaže: onoga tko dođe k meni neću izbaciti. On ne želi nikoga izbaciti iz zajedništva sa nebom. Želi, ne želi da bude izbačen iz ove objave koja dolazi od ozgor. Ne želi nikoga isključiti ni jedno svoje stvorenje, jer su svi stvoreni za vječnoga, za neprolaznoga, za život koji je sam Bog. Nikoga gospodine izbacuje, nikoga ne odbacuje jer si iđog s neba ne da vršim svoju volju, nego volju onoga koji me posla. I sad saznajemo nešto iznimno važno za nas, što se ponavlja u Ivanovom evanđelju. Saznajemo o volji Božijoj, o Božijem htijenju, Božijoj nutrini. Odje ovaj nam se otkriva njegov unutarnji život, njegova nakana, Božija. A ovo je volja onoga koji me posla. Da nikoga od onih koje mi je dao ne izgubim, nego da ih uskrisim u posljednji dan. Tu se otkriva u ovom redku ta volja. Božja je zapravo volja da mi budemo dobro. Ali ne samo to, to je pregusko. Nego da se nitko od nas ne izgubi. Nitko od onih koje je otac dao sinu. Nitko od onih koji su zaista povjerovali u Isusa koji su po vjeri upoznali Isusov identitet da ne budu izgubljeni nikoga, nego da ih uskrisi u posljednji dan. I nastavlja Isus, da, to je volja oca mojega, da tko god vidi sina i vjeruje u njega, ima život vječni i ja da ga uskrisim u posljednji dan. Ovdje nam se odmotava i mi ulazimo u to predivno tajstvo Božijega srca. Božije ljubavi. Vidimo, Božija volja nam otkriva za nas. Što je Božija volja? To je život. Da, da, živimo. Ne samo da živimo, nego da smo u životu vječnom. Da mi se očituje život vječni. Da mi se očituje, dragi Bog. Volja je Božija da ja upoznam život vječni. Da iskusim Boga vječnoga. Da uđem u duboko iskustvo odnosa s njim. Da mi Otac iskomunicira otkrije daruje samoga sebe a on to čini po sinu da ja primim tu objavu Božiju. da svijet primi da svi tko god da to je volja dakle tko god vidi sina vidjeti sina mi ne vidimo isusa ali ne misli se na to gledanje nego se misli na unutarno gledanje vjerom tko god vidi sina tko god vidi da je isus sin da je on onda je on došao od oca tko god vjeruje da je on došao od oca tko god zaista srcem dušom spozna po vjeri da je isus bog po kojemu nam se očituje onaj neprolazni vječni život otac tko god u to vjeruje ima oči ima oči koje primaju život vječni Vjera je, kako ćemo vidjeti, kako smo već tumačili, unutarnja otvorenost, dar Boži prije svega, ali nutarnja otvorenost za primanje toga dara. Dar je sam Bog. Kaže nam, to je volja oca mojega, da tko god vidi sina i vjeruje u njega, ima život vječni. On dakle hoće da mi po toj objavi, po tome darivanju oca, Nama, Otac nam se po sinu da imamo, da posjedujemo život vječni. A život vječni je sam Bog. Dakle, On hoće da ti posjeduješ njega samoga. Da posjeduješ i da imaš život sam. I da ga ja uskrisim u posljednji dan. To je, dakle, volja Božja da na kraju, u eskatonu, u vječnosti, onome što je najvažnije, onome što je krajnje. Ti živiš silom života, uskrsnuća, da si pobjedio svaku tamu, da u tebi nema nikakve smrti, bolesti, nego samo život, uskrsli život, novi život. Mi u ovome iščitavamo dobrotu Božijom, ljubav Božijom. Vjerujem li ja zaista u ove riječi? Vidim li ja gospodina Isusa kao onoga tko on zaista jeste? i uvijek iznova postavljamo pitanje koje ne treba uzeti olah, olako. Vjerujem li ja da on jeste onaj koji tvrdi da jeste? Primam li taj dar da mi da, dragi Bog zaista dolazi, da mi se daruje po sinu, da primam vječni život sada, da već sad prelazim iz mrtvih u žive po vjeri? Vidimo Došli smo do 41. retka vidimo da nastaje jedan problem. Kaže, židovi na to mrmljahu protiv njega što je rekao, ja sam kruh koji je sišao s neba. Od svega što Isus rekao, tako dubokih riječi, oni su zastali na jednoj, ja sam kruh koji je sišao s neba. Počeli su mrmljati na to, nisu mogli dalje slušati govorahu nije li to Isus sin Josipov, ne poznamo li oca i majku. Kako sada govori, sišao sam s neba. I mi znamo, kada se vratimo u stari zavjet, židovi su mrmljali u pustinji. Mrmljali su, nisu prihvaćali Božju riječ, nisu prihvaćali Božije upute, željeli su se vratiti često u ono staro. Mrmljati znači stvari koje ne razumijem, koje mi nisu jasne, odbacivati, ne prihvaćati, a dolaze mi od ozgovor, od gospodina, od Boga. Oni ne razumiju kako je to Isus došao od ozgor. oni njega poznaju, jasno im je. Mrljati znači prihvaćati ono samo što ja vidim i što ja razumijem i moj pogled kao jedini ispravan. Ima li toga kod mene? sam li ja sklon Isusa promatrati kroz ono samo što znam o njemu informacije koje znam o njemu dopuštam li ili sam zatvoren zato da se proširi moj pogled prema njemu prema gospodinu da uistinu do kraja spoznam do dubine njegovo srce njegovu dušu njegov život njegov identitet kako stvari tu stoje kod mene ima li kod mene mrmljanje na isuse na njegove riječi Vidim, oni mrmljaju na njegovu jednu riječ, na riječ koja je važna, da je on kruh. Na koje riječi Božje ja mrmljam? Koje Božje riječi ja ne prihvaćam? Koje Božje riječi su meni teške? Ima li toga? Isus im odvrati u 43. redku, čitam vam, ne mrmljajte među sobom. On kaže, prestani se sa u biti samo oslanjati na ono što ti sam vidiš, na ono samo što ti čega si došao do spoznaja. Prestani se pouzdavati u sebe, prestani držati moju riječ kao neistinitu. Prestani gledati samo svojim razumijevanjem moju riječ. Dopusti da ti ja otvorim uvid po duhu svetomu, tajne svetoga pisma. Ne mrmljaj. Nemoj odbacivati ono što ti je nejasno. Zato što ti je nejasno pa ćeš odbaciti, mrbljati. Nemoj mene ograničava svojim umom, umom, svojim razumom. Ne mrmljaj, i to ne mrmljaj s drugim ljudima. Nitko ne može doći k meni, nastavlja Isus, ako ga ne povuče otac koji me posla. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Pisano je u prorocima, svi će biti učenici Božiji. I kaže, tko god čuje od oca i pouči se, dolazi k meni ne da bi tko vidio oca doli onaj koji je kod boga on je vidio oca tko je taj koji je vidio oca tko je taj koji poznaje boga to je jedino isus on nam prenosi on nas unosi u to da i ja mogu doživjeti kakav je bog i to kroz njega kroz isusa samo je on vidio boga samo ga on gleda vidi oči u oči, poznaje. Samo nam On može reći ocu. I zato tko sluša Isusa, tko sluša njegovu riječ koja se daje toj riječi zapravo, prima pouku od oca, prima objavu od oca. Kad Isus kaže tko god čuje od oca i pouči se dolazi k meni, onda on misli na one riječi koje on govori, zato će reći na jedno mjesto riječi koje vam ja govorim, ne govorim od samog sebe. Otac koji prebiva u meni, čini svoja dijela i govori te riječi. I ono što čujemo od Isusa, zapravo možemo reći, to nam Otac govori. I mi znamo, jedino po vjeri, vjerujući da je zaista u Isusu Kristu Sinu Božijemu, da je zaista u njemu prisutan otac da je zaista on objava očevoga lica očeve volje očeve očevog srca zaista samo po vjeri vjerujući u to prihvaćajući to mi možemo i razumjeti ove riječi možemo spoznati da je gospodin onaj koji dolazi me pohoditi kojim se dolazi darovati po svome sinu Nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče otac koji me posla. Dopuštam li ja ocu da me privuče, da me privuče svome sinu? Prihvaćam li ja Kristove riječi kao one koji mi zapravo govori otac nevidljivi preko njega? Prihvaćam li da budem privučen ovome izvoru života? izvoru za kojim čeznem. Otac me neprestano privlači sinu, da bi mi se očitovao preko sina. I privuć, dati se privući. Dopustiti da budem privučen, da budem opojen tim mirisom, je mirisom Boga živoga, znači pristati vjerovati srcem i dušom, srcem i dušom uroniti u Boga. Srcem i dušom, zar jo je novi svijet, svijet kraljevstva božjega u kraljevstvo života i tu osjećam. Sada sam bolji, sada se osjećam bolje, ima više života u mene, ima više mira, ima više spoznaje, ima više istine. Ulazim u jedan prostor u kojem nema smrti. Zato kaže zaista zaista kaže vam tko vjeruje u mene, tko vjeruje, ima život vječni. 47. redku smo to sada pročitali. Zaista, zaista kažem vam, vjerovati dakle omogućava mome srcu da zaista primim sada, a ne nekad kad umrem, da sad primim život vječni. Život vječni je moguć, tu je, možemo reći na dohvat ruke, a vjera je ta koja zahvaća, koja uzima iz tog vrela, tako da ja već sad mogu posjedovati taj život vječni. Možda ove riječi sve skupa su mi dalek, ali pokušajmo se posvijestiti. Samo duh sveti, Boži koji prebiva u meni, u mojoj nutrini, može me povesti u dublje u razumijevanje tako spasonosnih riječi koje su biti jednostavne. Samo duh sveti može mi otkriti ono što mi je nejasno. Zato da molimo gospodine. Duše sveti, otkri nam vrelo svoje riječi. Otkri nam vrelo ovo pisma koje je bogoduho. Daj da se napojimo, nahranimo na svakoj tvojoj riječi. Da je usvatimo i razumijemo i primimo u srce dušu i da potome imamo život.